U nastavku drugoligaškog natjecanja u Sigetu je odigrana utakmica između Hrvatskog Dragovoljca i Segeste. Dva kluba s dna ljestvice koji se za sada bore za opstanak i kojima će biti važan svaki bod u nastavku natjecanja. Na neravnom terenu uz jaki vjetar koji je ometao igru, teško je bilo povezati konkretnu akciju, no izdvojili smo nekoliko situacija i zabilježili tri gola, od kojih je Dragovoljac svoj prvi zabio iz prve ozbiljne situacije. Strašno teška utakmica za nas, bili smo pod pritiskom, svi znamo šta nam je značila ova utakmica. Mislim da smo na kraju zasluženo dobili, čestito bi svim svojim igračima na velikom trudu, na htjenju. S time da moram malo i biti nezadovoljan jer po 2-0 smo imali 2-3 jako dobre šanse za riješiti utakmicu do kraja. Svaki bod, svaki značaj bodova za opstanak u ligi ubije nogomet, ajmo reći, u 50% utakmica. Tako da ja se ispričavam gledateljima jedne i druge ekipe, jer ovo je bio i sa moje strane i sa protivničke strane, mislim da je to bilo negledljivo. Velim, bodovi su na drugu stranu, bit će do kraja grčevit opstanak. Vidi ste da smo mi tu podjednaki, znači svaka nijansa odlučuje, ovaj put je bio Dragovoljac bolji, evo ja im čestitam. Ne može se reći da se igrači iz obje momčadi nisu trudili, no očita nervoza i pritisak prevelik su teret za lijep i dobar nogomet. Dečko kojeg ipak treba izdvojiti, a koji se u posljednje dvije godine nameće kao prvo ime Dragovoljca, kreator i motor ove ekipe, k tome i strijela s drugog pogotka, mladi je Sven Jajčinović. Morali smo dobiti ovu utakmicu nakon gostujućeg poraza u Bistri, na neki način pomalo nesretnog. Znamo da nam gori pod petom, a Segesta nam je praktički direktni konkurent. Znali smo da je dobra ekipa, puna iskusnih igrača, Hrnčević, Špišić, ali znali smo da na silu moramo nekako ugurati i uspjeli smo. Eto, doveli smo se malo neugodnu situaciju s tim golom za 2-1, pa je bila borba, ali mislim da smo rutinsko odradili ovo. Danas je bio igrač utakmice. Pa dobro, danas ja, sutra drugi, znate kako to ide. Ekipa izbaci uvijek jednoga, ovo su moji Sišćani, pa protiv njih moram motiviran biti, tako da, eto ga, neko, drugi put će biti neko drugi. Kad smo već kod Segeste, riječ dvije o njima. Došli su novi ljudi u klub, nova uprava koji su potentni, koji su poletni i nadam se da će oni to probati izvući. Velim, jako, jako je teška situacija, liga je prezahtjevna, liga je prekvalitetna. Većinom tu igraju kod nas mahom mlađi dečki s područja Siska. Imamo 9 igrača danas mlađih od 21. godine u 18. I kažem, bit će grčevito do kraja, nadam se da ćemo opstati. U sljedećem kolu u Sisak dolazi Imotski. Opet također direktan suparnik za bodove, direktan suparnik za ostanak u ligi. Sve osim pobjede bit će ovoga veliki problem, jer u kolo posle toga idemo u Sesvete. A Dragovoljac će na teško gostovanje u Vinkovci. Znači, radi se na jako dobroj ekipi i ja se nadam da možemo tamo izvući pozitivan rezultat.